Dobar dan, pozdrav svima. Temeljni razlog zbog kojeg smo sazvali ovu tiskovnu konferenciju je da damo naše stajalište oko onoga jučer što se dogodilo u sabornici. Naime, svjedočili smo jednom proceduralnom nasilju u kojem je prekršen saborski poslovnik i u kojem je predsjedavajući u tom trenutku potpredsjednik sabora gospodin Reiner na skandalozan način vodio sjednicu. Svi ste jako dobro mogli vidjeti, to snimke zorno pokazuju, između ostalog i snimka saborskog semafora, da prije nego što je trebao dobiti riječ predsjednik vlade za svoje godišnje izvješće, je naš kolega Pavliček imao prijavljenu stanku i tu su bile još tri povrede poslovnika. Stanka traje 2 minute, povrede poslovnika po 1 minutu, dakle predsjednik vlade koji je gost u Saboru i koji Saboru podnosi izvješće i kojeg Sabor imenuje, a ne on Sabor, nije se udostojao ni tih 5 minuta pričekati, nego je bahato stao za govornicu, gospodin Reiner mu je dao riječ i time de facto prekršio i poslovnik i ono što je na semaforu se jasno pokazalo kao redoslijed kojim su se govornici javljali. U tom trenutku, potpuno spontano, dogodila se jedna katarzična situacija. A to je bio simbolički prosvjed zastupnika oporbe. Onaj koji u tom trenutku negodovao i osjetio potrebu da lupka laganom plastičnom palicom po klupi je oporba u Republici Hrvatskoj. I to su mogli vidjeti jučer. To su oni koji ne pristaju na gaženje dostojanstva Hrvatskog sabora, a posredno i građana koji su nas ovdje izabrali da unutar mandata zastupamo njihove interese. Predsjednik vlade je nastavio, dakle nije zastao pa da vidi sa predsjedavajućim u čemu je problem, ko je u pravu i što da se čini, nego je tvrdoglavio nastavio govoriti i tijekom sat vremena, dok je on potpuno protuposlovnički jer nije trebao još dobiti riječ govorio, oporba je na taj način izražavala svoje nezadovoljstvo i branila dignitet Sabora. Znači, zato je demokrati bez domovinski ne smatrate više dijelom? To pitajte njih. Pojavili su danas informacije da su nastala izvješćenja upravo na ovim uprotarim bukom, ne samo da je to ostalo na kukanju. To su smiješne, ovako, postoje velika oštećenja u Republici Hrvatskoj, dakle, za milijarde je oštećen proračun Republike Hrvatske. Postoji jedna velika praznina u srcu Hrvatske, a to je 350 tisuća ljudi, barem radosposobni, koji su iselili iz Hrvatske za vrijeme Plenkovićevog raja. Dakle, smiješno mi je, mi govorimo, dakle, o laganim plastičnim palicama, tako da nije ništa oštećeno od inventara. Mi sam prijeća budući da je potpuno zorno, mediji su već i prenijeli, najjasnije se to vidi na fotografiji saborskog semafora gdje se vidi redoslijed, dakle tri povrede poslovnika, pa stanka gospodina Pavličeka, pa onda Andrej Plenković u ime vlade 60 minuta, potpuno je jasno što se dogodilo i smatramo da bi gospodin Reiner trebao dati ostavku na mjesto potpredsjednika sabora, predsjednik vlade se ispričati za ono što se dogodilo. Nadamo se da ćemo imati prilike čuti gospodina Bulja, ali evo što vi kažete na njegov prijedlog oko čuvanja granice tako da se koristi i oružje ako to bude potrebno? Nažalost, nije to jedinstven slučaj. Mi smo imali u nizu gradova u Europi slične slučajeve. Možda Trst je najbliži primjer gdje je bilo nužno samo organiziranje ljudi po četvrtima jer su stvari izmakle kontroli. Vi imate od prije par tjedana švedsku vojsku na ulicama švedskih gradova. Dakle, zemlja koja je donedavno bila pojam blagostanja i sigurnosti, vojsku mora spustiti na ulice zbog sukoba migrantskih bandi oružanih koji ugrožavaju sve građane. Ako odete u bilo koju zapadnoevropsku metropolu, primjerice otiđite ispred crkve Notre Dame u Parizu, vidjet ćete ne vojsku, ali nešto što je skoro kao vojska, žandarmerija sa dugim cijevima. Mi to ne želimo. Zato smo i tražili vojsku na kritičnim točkama granice, jer bolje je danas imati vojsku na granicu nego sutra morati izvući vojsku na ulice gradova da održava red i mir.